Dragi moji slušatelji, ovo je priča o siromašnom dječaku koji je gladan i tužan lutao svijetom. Prosio i borio se kako bi uspio doći do malo hrane samo da preživi iz dana u dan. Cijeli svijet mu se činio kao ružno i mračno mjesto. Sve do jednoga dana kada je nabasao pred veliki dvorac i došao pred njegove kapije te se sakrio u razrušenom dijelu kako bi sigurno prespavao noć, pobjegavši od pobješnjelog čuvara koji ga je otjerao sa ulaza. Ujutro kada se je probudio i sjeo u vrt u srcu dvorca, na njega je nabasao sam kraljević. Jedan ti, zasigurno ti je hladna i pretpostavljam da si gladan. Da. Jesi li se ti ikad zabavljao sa prijateljima ili nešto? Pa... ne baš, ali nabito se neka nađemo pa onda se utrkujemo. A jeste se ikad, na primjer, ne znam, valjali u blatu ili tako nešto zabavno? Pa jesmo, valjali smo se u blatu poslije podne. A i ima jedna igra kada smo nekog glumi kralja i onda stražari donesu nekoga siromašnoga, zapravo prijatelja koji glumi siromaha. I onda kada prinosu zlatno djelo, onda ga one bace kao tamnicu. Jako smiješno. Ah, kada bi barem ja jedan put mogao se voljeti u blatu, ali od ovog svog vladanja nemam vremena ni za sebe. E, a kad bi se ja jednom mogao obući poput vas? Pa ajmo to i napraviti. Može. Hvala ti kralju što smo ovo uvijek. Nema na čemu, hvala te. Nakon što su Prosjak i Kraljević zamijenili uloge Kraljeviću, više nitko nije vjerovao da je on zaista Kraljević, već biva protjeran iz dvorca na surovu i opasnu ulicu. A ako želite saznati kako je ovaj roman Marka Twaina završio, preporučujem vam da ga pročitate i uživate u njemu.